napravljeno, jeste se čuli možda s nekim na svojom uzorištu? Čuo sam se sa potpredsjednikom Medvedom, potpredsjednikom Žinovićem, SOA će napraviti procjenu, policija isto tako, krajnje zabrajajuće da izabrani glavni državni odvjetnik dođe u situaciju da na servisu njegovog vozila budu pronađene dva metka, odnosno zrna, koja su očito neko pucao u to vozilo, koliko ja znam, a znam od njih, traje u svakom slučaju još uvijek očevid. Ovo je dio virovitički završio, nastavit će se ovaj zagrebački, pa kad budemo imali više saznanja, onda ćemo to komentirati, jako loše i zabrinjavajuće. Jeste li se to? Nazvao sam ga odmah. To nije stvar koja je benigna. Vodite računa da je primjerice gospodin Dinko Cvitan, koji je prestao biti državni odvjetnik, čini mi se 2018, nešto 4 ili 5 godina imao zaštitu UPPS-a i on i njegov obitelj. To nije nešto što se prepusti slučaju. Hoće li gospodin Turudić možda dobiti zaštitu i može li to na neki način utjecati? Može utjecati na izbore jedino tako da ljudi vide ko forsira govor mržnje, uvrede, difamacije, prostakluk i primitivizam i odabrati ono koji su kulturni pristojni normalni. To je jedino razlog. Što se toga tiče, zaštitu će dobiti ukoliko nadležne službe, a to su MUP i sigurnosno-obavještajna agencija, napravi takvu procjenu. Sumnjam da može biti nešto drugo ako nađu 2 metka u vozilu kojim se on sam vozi.